Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u pitanje tjedna. Sve smo nekako izbjegavali, obilazili, tražili neke druge teme kojima ćemo se baviti u ovoj emisiji. Međutim, evo, sada kada nam je doslovno koronavirus pokucao i na vrata našeg grada, naše županije, vrijeme je da još jednom, nakon što smo prije nekih mjesec dana razgovarali sa doktoricom Perić, o svemu progovorimo o ovoj temi, a večeras ćemo o njoj progovoriti sa načelnikom Stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije, Goranom Ivanovićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, naravno vama i vašim gledateljima. I sa voditeljem Odjela za kliničku mikrobiologiju KBC-a Osijek, Domagojem Drenjančevićem. Dobro večer i vama. Dobro večer svim gledateljima. Ajmo možda evo za one koji nisu pratili informativne emisije naših tu lokalnih medija reći kakva je trenutna situacija. Pa evo, mislim da je dobro održavati ovakve kontakte sa gledateljima, sa ljudima koji su zainteresirani vjerojatno za ovo što se događa. Puno je možda nekih nedorečenih stvari, puno je možda nekakvih kuloarskih priča, dezinformacija. I dobro je reći, što se tiče Osječko-baranjske županije, naš stožer je počeo funkcionirati prije možda jedno mjesec dana i odmah se u startu odredio da će cijelu priču oko pojave koronavirusa na prostoru i naše županije, Republike Hrvatske, voditi struka. Znači, stručni ljudi, ljudi koji o tome znaju sve, koji o tome mogu relevantno govoriti, koji na kraju krajeva svojim znanjem i stručnošću mogu umiriti javnost. A mi smo se odredili kao politika da ćemo njima osigurati sve uvjete i preduvjete da bi stanovništvo moglo biti mirno i da bi vidjelo tu taj sinergijski učinak i vjerovalo onome što mi govorimo. Ovog trenutka Osječko-baranjska županija ima 7 oboljelih. Sa jednog su malog mikropodručja, područja Ernestinova i Antunovca. Ti se svi pacijenti, o tome će naravno doktor više govoriti, osjećaju dobro. I evo, u zadnjih 2 dana nismo imali niti jednog pozitivnog na koronavirus. To je dobro, no to nas ne smije ni malo uspavati u tom smislu i ne smije nam dati priliku da kažemo evo sad je sve gotovo pa to će sve samo po sebi stati. Ne, ovo vrijeme će potrajati još sigurno niko ne zna koliko i stožer, nacionalni stožer civilne zaštite Republike Hrvatske će od sutra u biti preuzeti cijelu priču u svoje ruke. To je dobro. Ne možemo selektivno da ćemo mi u našoj županiji nešto dozvoliti, onda u nekim drugim županijama to neće. Moramo imati jedinstven primjer. Ako ćemo zatvoriti ugostiteljske objekte, trgovačke centre, noćne klubove, onda to mora biti jedinstvena odluka za cijelu Hrvatsku, a ne stvarati pojedine punktove u oaze u koje će se opet ljudi skrivati. Naravno da ima još dosta pitanja na koje ni mi nemamo odgovore. Ljudi nas to pitaju i s pravom nas pitaju, ali smo zato upravo i formirali krizni stožer da bi sva ta pitanja koja se slijevaju i prema nama i prema stožeru civilne zaštite u koordinaciji sa svim relevantnim službama došli do rješenja i na kraju krajeva došli do odgovora. Ali ono što je bitno, kažem u ovoj cijeloj priči, mi prioritet dajemo struci. Ja ću odmah reći na početku, pohvaliti ljude. Evo, doktor Drenjančević sjedi ovdje sa mnom, doktoricu Lilju Perić koja zna što radi, zna o tome sve. Naravno, ravnatelja kliničkog bolničkog centra, gospodina Zupčića i naravno čovjeka koji ovdje kad je u pitanju Zavod za javno zdravstvo kao krovna zdravstvena ustanova naše županije, doktora Kožula, koji evo skroz i svakodnevno i permanentno rade svoj posao, znaju točno što rade i nama daju, kažem, tu sigurnost i snagu da i mi u donošenju svojih odluka ne pogrešimo. Situacija je, rekli bismo, pod kontrolom u stvari u čitavoj državi. Evo, kod nas se nešto zakompliciralo prije nekih 2-3 dana. Petak, subota su bili u stvari oni kritični dani. No, ajmo možda reći koliko je ljudi do sad testirano sa područja naše Osječko-baranjske županije, odnosno onih koji su išli preko kliničkog bolničkog centra Osijek i koliko ih je u samoizolaciji? Ovakva je situacija sada. Te brojke su prilično promjenjive što se tiče ovih bolesnika koji su, odnosno potencijalno izloženih kontakata koji su u samoizolaciji. Sada te brojke se već iznad možda 500 i 600, ne znam sad, to se mijenja svaki sata u sat. Morate znati, jer tu stalni je priljev novih ljudi koji dolaze iz rizičnih područja, osobito sada kad su krenuli nekako i povraci
iz drugih dijelova Europe prema Hrvatskoj, osobito onih radnika koji su tamo radili. Toga će biti sada sve više. A s druge strane, uvijek se identificiraju neki novi kontakti koji su onda zadržani u svojim domovima prema pravilima i uputama epidemiologa, odnosno kako je to zdravstveni naputak, počeši već od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo preko uputa civilnog, odnosno stožera civilne zaštite. Što se tiče testiranih bolesnika do sada, to je sad brojka se već popela vjerojatno i više od 100 s našeg područja, s obzirom na ove sve dane od samog početka, ne govorimo sad unazad tri dana, nego unazad ovih tjedan ili više dana, od kad je bio vi znate da je Osijek bio zapravo na neki način imao prvo iskustvo sa pacijentom koji je bio potencijalno zaražen. Mi smo bili prvi zapravo koji su eto imali taj doticaj i testirali smo svoju sposobnost da primimo tog takvog jedan slučaj i da mislim da provjerimo svoju organizaciju i sposobnost naše izolacije samog, na samom odjelu za klinike, zapravo klinice za infektologiju koja je sad postala kao jedna cjelina i cijela zgrada, jedan izdvojeni paviljon u okviru kruga kliničkog bolničkog centra koji služi zapravo kao izolacijska jedinica, odnosno cijela karantena za ovakve slučajeve. Što se tiče danas poslanih, poslano je tokom dana 24 nova uzorka, zato i govorim da se ta brojka mijenja. Sad, poslije podne nije bilo novih slanja, bilo je samo ono što je bilo do podne, nitko nije novi došao, nije nitko najavljen. Tako da, evo to su recentni podaci od malo prije, tako da tokom ove večeri, odnosno češće to bude iza ponoći, očekujemo zapravo rezultate za ove osobe. Znači i sutra na redovitoj konferenciji za novinare će se znati imali pozitivnih. Ajmo možda razlučiti za ljude koji ne znaju, a čini se da ih ima dosta. Koja je razlika između karantene i samoizolacije? Tko ide u karantenu, tko ide u samoizolaciju? Da, zapravo su pojmovi vrlo slični. U samoizolaciju u pravilu idu one osobe koje dolaze iz rizičnog područja, koje su tamo boravili za 14 dana, to podrazumijeva sad trenutno osim Kine, Južne Koreje, Irana i još nekih drugih dijelova u Aziji, sad da ih sve baš pojedinačno nabramo, osobito i cijela Europa, kao što znate Italija sama po sebi. U biti zemlje u kojima ima zabilježenih slučajeva. U zemlje u kojima postoji epicentar zaraze ili širenje koje je ustanovljeno u slobodnoj cirkulaciji među bolesnicima, ti koji dolaze bez simptoma, već čim ulaze u našu zemlju, bivaju upućeni od strane granične inspekcije ili od epidemiologa, ovisno o načinu ulaska i javljanja, u samoizolaciju u svoj dom, a prema potrebi neki od njih dolaze u karantenu u bolnicu ako su razvijeli simptome i ovisno o njihovom primarnom kontaktu sa potencijalno zaraženom osobom. Dakle, tu ima nekih razlika, te su finese zapravo blage, ali postojanje simptoma je jedna od stvari koje determiniraju da li bolesnik treba odmah ići u klinički bolnički centar, odnosno izolacijsku jedinicu u nekoj drugoj bolnici, ako govorimo o cijeloj Hrvatskoj, ili on biva upućen u svoj dom gdje će onda poštivajući sve one upute u smislu izbjegavanja kontakta sa svojim ukućanima, korištenja posebnih prostora, posebne sobe, sanitarnog čvora, ako to postoji ili učestalom dezinfekcijom prostora, provoditi sve ove mjere, izbjegavajući što je više moguće kontakt sa svojim članovima, ako ne živi sam, postići taj smanjenje i prijenos potencijalne infekcije. U slučaju da takav, i on ima obavezu, ona osoba koja je u samoizolaciji, javljati se epidemiološkoj službi, mjeri svoje vitalne znake, u pravilu temperaturu, baš ne vitalne znake, mjeri da li dolazi do razvoja nekih simptoma i javlja svoje zdravstveno stanje redovito. Nakon 14 dana zapravo ta mjera samoizolacije onda ističe. Ta samoizolacija sama po sebi nije loša, postoji još jedan pojam, to je kućna izolacija kad ljudi koji su bili u nekom rizičnom kontaktu, a ne udovoljavaju ove kriterije, imaju mogućnost, mogu čak se izdvojiti nekada i sami, što se ne preporuča ako nije potrebno. Dakle, treba živjeti i dalje, ali pratit ćemo sve ove naputke, osobito od Nacionalnog stožera civilne zaštite, da bude zbilja ujednačeno postupanje u cijeloj Hrvatskoj. Čuli ste možda da je preporuka da se što više otkriva kontakata i da se takvi kontakti onda izdvajaju, ali to je zapravo jedini pravi učinkoviti način prijenosa širenja infekcije unutar populacije. Dobro, rekli smo nekih 600-tinjak ljudi u samoizolaciji na području naše Osječko-baranjske županije. Brojka naravno varira, nećemo se sad striktno držati. I 100-tinjak oni koji su otišli na testiranje. O čemu ovisi tko, čiji se bris šalje na testiranje? Pa evo, sad sam rekao, ako se radi o osobi koja je razvila simptome, ti uzorci se šalju na testiranje. Ovi koji su samoizolacija nisu imali, bili su u nekom kontaktu ili su došli, najčešće su osobe koje dolaze iz zaraženog područja bez simptoma, nema potrebe u tom slučaju da se testiraju. Što ne znači da se u budućnosti možda takva politika i neće promijeniti. Čak neki dan na preskonferenciji Svjetske zdravstvene organizacije, dakle glavni tajnik Svjetske zdravstvene organizacije je dao preporuku cijelom svijetu, testirajte. Dakle, to je bila njegova ideja. To nije isto tako jednostavno za izvesti. Vi znate da u Hrvatskoj sada nastoje razviti što je više mogućih centara za testiranje. Trenutno u Zagrebu postoje dva i razvijaju se u Rijeci, Splitu,
Osijeku, mi ćemo nastaviti u Osijeku imati također dva mjesta za testiranje, upravo je u toku dana, svakodnevno mi zapravo na tome radimo i nastavimo da ćemo što je prije moguće u kraćem roku, evo da sad ne izlazim sa informacijama prije same mogućnosti, ali nadamo se zaista da ćemo se već krajem ovog tjedna i pripremiti, ekipirati da u KBC-u isto započnemo takvu jednu aktivnost koja će zapravo pomoći rasteretiti prvo Zagreb, drugo osigurati nam brzinu i transfer informacija i treću stvar zapravo moći ćemo onda bolje s tim potencijalnim kontaktima na neki način skrbiti o njima i rasteretiti inače ne tako zahtjevne postupke vezane u sami postupak izolacije koji se odvija u kliničkom bolničkom centru. Dakle, to je u pravilu to. Znači, razvoj simptoma, ovisno o težini razvijenih simptoma, potencijalni kontakt ili dolazak iz područja su te finese. Dakle, neka ljudi misle da svi moraju biti testirani. Nije ni to baš tako jednostavno. Da. Ponavljam, isto također svi moraju znati da broj testova koji je dostupan u cijelom svijetu nije beskonačan. Znate da je ministar Beroš isto također istaknuo da možemo zauzeti strategiju testiranja cijele populacije Republike Hrvatske svaki puta, dva puta dnevno. I opet neću biti sigurni šta će se događati. Uh-huh. Dakle, nije to, mislim, to treba razlučiti do samoga kraja, biti u tome racionalni. To su resursi koje treba razvijati, koje treba koristiti, apsolutno, ali svrsishodno i sa ciljem zapravo jednog učinkovitog testiranja i otkrivanja novog slučajeva potencijalne zaraze. Ajmo još jednom ponoviti i koji su simptomi. Pojavili su se danas, prvo je bilo je rečeno da kada nam nešto curi iz nosa, to nije simptom. Danas se pojavila varijanta da jest. Ajmo znači sada reći što nam treba upaliti onaj alarm da bismo se možda trebali javiti epidemiolozima ako smo bili negdje u van, recimo Hrvatske, u nekoj od ovih zemalja. Ovo vam je posebno jedno ovako triki pitanje. To je od jednog posebnog interesa, to ima svakakvih razmišljanja. Činjenica je da respiratorni simptomi su zapravo ujednačeni za mnoge virusne infekcije i neke druge infekcije. S druge strane, u ovom konkretnom periodu, razdoblju, dakle godine, imate niz virusa koji cirkuliraju. Sad da se ponovno ne referiram na gripu koja nam je bila i alergije. Također bio nam jedan vrlo važan primjer, pa ljudi gledajte pa imaju gripe, pa puno više, pa ljudi također razvijaju tešku kliničku sliku i tako dalje. Dakle, to je isto važno, gripa još uvijek cirkulira i kod nas. U ovom trenutku, ja mislim da je brojka oboljelih možda više od 50.000 u Hrvatskoj. Dakle, to treba isto uzeti u obzir i novi slučajevi se mogu zabilježavati. Prošle godine mislim da je zadnji slučaj gripe negdje u petom mjesecu bio detektiran, malo sam si dao truda da baš pogledam da vidim kako je tada bila epidemiološka krivulja za gripu. Ona je manje više slična i sada sa jednim odmakom, pojavila se nešto malo manje kasnije. No ne samo gripa, postoje tu i drugi respiratorni virusi koji mogu uobičajeno se pojavljati, počevši od običnih virusa prehlade koji su učestali tokom cijele godine. Svaka osoba barem jedanput ili dvaput godišnje oboli od toga, djeca možda i češće. Da. I sad zamislite vi ovako jednom spletu okolnosti gdje imate jednu pandemiju sa rastućom opasnošću, i još reći sad ova ima, sad ova nema, to je jako teško. Generalno, u ovom konkretnom slučaju, dakle, kliničko razlikovanje je iznimno teško i uopće ne trebaju ljudi se na to, na taj način i osvrtati. Ovdje je jako važan kriterij epidemiološka anamneza. Mm-hmm. Dogod se može svaki ovakvih potencijalnih kontakata sa zaraženom osobom ili oni koji dolaze iz područja koja su bila zahvaćena zarazom, naravno sad u ovom konkretnom trenutku je nama najvažnija Italija. Prvo, to je naš prvi susjed. Drugo, tamo je očigledno ta epidemiološka kontrola teško je za uspostaviti do samoga kraja unatoč jednoj ozbiljnoj karanteni koja je sad kod njih na snazi. Dakle, to je vrlo važno, epidemiološki kriterij. A s druge strane, ovaj sama klinička slika, u samom početku to mogu biti stvarno blagi simptomi, ne može nitko ni znati, čak može biti asimptomatski, dakle bez odsustva ikakvih znakova bolesti. S vremenom se razvijaju i ono što je bilo u konkretnom primjeru ovog koronavirusa, da jedan dio tih infekcija zahvaćao i donji dišni sustav, pa je tu kašalj dominirao, to bude suhi kašalj koji onda može pratiti i temperaturu. Inače, temperatura glavobolja su najčešći simptome ove infekcije. Eto, to je otprilike tako, ali to vam isto varira u postocima. 70% ili 75% bolesnika imalo febrilitet, visoku temperaturu, 70% imalo, 65% imalo ovo, 75% i tako. To su zapravo te stvari, nekad budu svi zajedno prisutni, nekad ne bude niti jedan. Evo. Dobro, 7 ljudi, rekli smo kod nas na području Osječko-baranjske županije, gledajući to u cjelini, je za sad pozitivno. Ono što je dobro u cijeloj toj lošoj situaciji jeste da su oni u stvari svi međusobno povezani i jedan izvor zaraze je u pitanju kod svih njih. Jesu li oni svi u kliničkom bolničkom centru? Jesu, svih 7 bolesnika.
nalazi se u KBC-u i mogu vam reći da su oni dobroga općega stanja. Većinom su bez simptoma ili sa blagim simptomima, s izuzetkom dvije osobe koje imaju temperaturu, ali jedan ima nešto dužu temperaturu, ali dalje se to može opisati kao dobro kliničko stanje bez nekih većih poremetnje. To su sad zadnje informacije. Iz toga nadamo se da će se i ovi koji su možda i razvili nekakvu blažu ili malu srednju kliničku sliku, da će se oni oporaviti uspješno vrlo brzo i da će to sve sad iduće izvještavanje biti još su bolje i tako dalje. Ovi su zaista ostali svi dobro. I to zapravo upravo ukazuje u onom smjeru da veliki dio ovih infekcija bi trebao biti ipak relativno blagoga tijeka. Da ne, opet ne znam, tu se kladimo se ili licitiramo sa brojkama, da li to 80%, 90%, 75%. To ćemo na kraju sve zbrojiti i vidjeti kad prođe sve ovo kod nas. Ovi egzaktni podaci koje sad imamo u Republici Hrvatskoj i Europi, s obzirom da smo ipak jedna vrlo razvijena, civilizirana zajednica naroda koja dosljedno po sličnim kriterijima, da ne kažem po istim kriterijima zapravo, de facto po istim kriterijima pratimo sve u zdravstvu što se događa i ujednačeno izvještavamo, međusobno postoji jedna velika koordinacija između zemalja, a i sad također unutar Hrvatske još i više, ne, imat ćemo onda i stvarno jednu referentnu točku za većinu budućih epidemioloških istraživanja. I ovo baš sam nedavno pročitao, to je bio komentar i naše Hrvatske liječničke komore. Vrlo lijepo je bio napisan, upućen naravno liječnicima u ovom trenutku kad svi moramo zbiti svoje snage da zapravo opravdamo na neki način budućim generacijama našu tradiciju. Vi znate da je u hrvatskoj medicini tradicija je već više od 150 godina. Ne? Prvo, inače, društvo liječnika je osnovano, to moramo sada reći, u Osijeku, to da znate, prije Hrvatskog liječničkog zbora. Radi se o par dana, ali zaista je. Dakle, neka se znaje taj podatak. To je sad već skoro, pa je 150 godina je blizu. I dakle, poruka je bila prilično jasna, ovo će biti referentna točka za buduće generacije u pogledu ovakvih epidemijskih pojavljivanja bolesti, jer mi zapravo nitko od nas nije se susretao s ovako nečim. Bile su epidemije veće ili manje, ali pandemije ovoga tipa, bila je 1918. jedna tako velika pandemija. Bilo je njih više, da se mi razumijemo, i 57. i 67. kad se tiče gripe. Ali ovakva ugroza svijeta, iako za vrijeme gripe bio ogroman broj populacije zahvaćen, to se radilo desecima i više miliona, i umrlih je bilo, stotina miliona se radilo, govorimo o 57. i 67. godine. Dakle, za vrijeme gripe, tek toliko da se zna, mislim, možda su ljudi to zaboravili. Da, svako vrijeme nosi nešto svoje. Ali ovo je poseban izazov, unatoč tome. Poseban izazov je. Možda se nešto promijeni u mentalitetu, sada mi je palo na pamet, mislim da je Španjolska, čak i vaša kolegica mikrobiologinja u pitanju bila danas se pojavilo, koja je rekla kako se nogometaše plaća u milijunima eura, a mikrobiologe 1800, mislim, eura da je spominjala, pa kao evo, možda za ubuduće da se malo razmisli o tom omjeru ili da se ode pitat Mesija i Ronalda za savjet što i kako sad kad ste to rekli, to isto je nekako zanimljivo pažanje. Gledajte sad u ovom sustavu kad pomalo sve zamire iz jednog opravdanog razloga kako bi smanjili kretanje, time ćemo smanjiti šansu kontakata i prenosa. Ostaju raditi liječnici u velikom broju, neki više, neki manje trenutno. Na kraju će, ako bude bilo potrebno, još više vidite biti se angažirani. Mi ćemo zaista dati sve od sebe 24 sata dnevno, da znate samo kakvi se planovi formiraju, čisto u smjeru da ne bi došli nespremni za nekakve ekstremne potrebe. Kao što znate, ovo osnivanje respiracijskog centra u Osijeku također i usmjereno je, to nije samo tako, to je jedan važan zahvat za organizaciju u svakom pogledu. Ta predanost ljudi, formiranje timova, razmišljanje o vremenu, o rezervnim mogućnostima, o rezervnim igračima, o rezervnim mesijima. Dakle, to vam je jedan zapravo veliki projekt koji sa ciljem da se to ne dogodi ništa. Dakle, cilj nam je da najrađe se ništa ne upotrebi. I bit će svi najsretniji da ponovno sve to rasformiramo i vratimo na mjesto kako je bilo. Osijek je dobio jednu veliku zadaću da bude zapravo respiracijski centar za cijeli istok Hrvatske. Naš ravnatelj je sam koordinator za cijelu Slavoniju i Baranju, dakle svih ovih 5 županija u pogledu tog zdravstvenog sustava, organizacije toga, što je jedan veliki zapravo zadatak. A i svih nas, ja isto imam određene zadatke koje su subordinirane od samog ravnatelja kao koordinator našem KBC-u. Ne? I ovo što je, što sad trenutno vidimo u našem zdravstvenom sustavu, ne mogu to sada ne kao iz perspektive vlastitih, za svoje vlastite kolege, a osobito i za ovo upravljanje cijelom kriznom situacijom, kad gledate od razine nacionalnog stožera, a jednako tako i županijskog stožera, zato sam svjedok toga svega, mogu to potvrditi u svakom trenutku. Dakle, radi se o jednoj koordiniranoj, hijerarhijski organiziranoj
postupanju koje je još usto subordinirano do zadnjih detalja, gdje svi obavljaju svoje zadatke bez suvišnih uplitanja. Vrlo konstruktivno se donose zaključke, vrlo brzo operativno se radi. Ja ne znam da li je to ikad viđeno, vjerojatno je to bilo u ratu tako, eto ponavljam, ja nisam bio sudionik rata na taj način, ali ovo zaista funkcionira u jednoj kriznoj situaciji bez ikakvih zastajanja. Da, je i u ovako nekim kuloarskim pričama može se čuti da ljudi doista doslovno skidaju kapu do poda ministru Berošu koji je koliko dana bio uopće ministar, tek postavljen na tu funkciju i već ga je nešto ovako snašlo, ali čovjek stvarno izvrsno radi svoj. Ministar je ekstremno operativan, ministar je specijalist jedne egzaktne struke u kojoj se mora brzo djelovati. Da. Osim toga, on je upoznat sa svim procesima funkcioniranja u zdravstvenom sustavu kao pomoćnik ministra. I očito on bio jedan izvrstan izbor i evo pokazuje se da on je mobilizirao sve snage svojom aktivnošću i ugledom među nama liječnicima. Mi zaista slijedimo njegovo vodstvo bez ikakvih problema i okružen je njegovi protagonisti najvažniji koji provode i prenose odluke dalje. Ponavljam, ta hijerarhijska organiziranost, subordiniranost je zaista izvedena na jednoj izvrsnoj razini. Ja vjerujem da se svi osjećaju sigurnije u zdravstvenom sustavu, a i svi korisnici zdravstvenog sustava mogu vidjeti ozbiljnost pristupa i osim toga da zaista dajemo sve od sebe, jer ovo je, ajde što će biti referentna točka koja će se poslije analizirati možda u budućnosti, nego je zaista prilika da mi damo najbolje od sebe što možemo dati kao ljudi i kao stručnjaci. To je zaista istina, ja vam kažem da to, da. Mislim, u toj kriznoj situaciji kad vidite reagiranje ljudi, onda znate da su ljudi predani svom narodu, da. Svom gradu, svojoj domovini. To zaista stoji. Da. Dobro, trenutna situacija, rekli smo na početku nešto malo oko toga, imate redovite sastanke i sa stožerima, bilo da je riječ o općinama ili gradovima, kako ste tu zadovoljni, jesu li i oni jednako spremni, evo kao što je pokazao županijski stožer da dobro vlada situacijom? Dobro, uvijek na početku, kad je ova cijela priča počela, evo doktor je spomenuo, taj prvi slučaj u biti jednog sumnjivog pacijenta u Osijeku je bio prvi slučaj i na prostoru Republike Hrvatske. I tog se dana točno sjećam, imali smo stožer koji se tek preventivno sastao da vidimo gdje smo u toj cijeloj priči. Reda radi što se kaže i sjećam se Silvana Sabo kao ravnateljica hitne medicinske službe je bila i zvala nakon 2 sata da imaju čovjeka kojeg moraju transportirati prema Zagrebu, odnosno uzeti uzorke. E, tu smo se već osvijestili i vidjeli da to kuca i na naša vrata, da to sasvim moguće da dođe tu. I praktički od tog dana smo formirali stožer i rekli permanentno ćemo pratiti cijelu situaciju. Naravno da do prvog pozitivnog je to bilo sasvim drugačije. Da. Uvijek se čovjek priprema na nešto, no kad to nešto dođe, diže se razina, naravno, cijele priče na jednu višu potenciju. Tako se i nama desilo. Nakon onih 2 prva pozitivna slučaja u kliničkom bolničkom centru u Osijeku, shvatili smo da je to tu. I da jednostavno permanentnim zasjedanjem, permanentnim praćenjem, naravno permanentnim uključivanjem struke, bez toga apsolutno nema ništa, smo došli do toga da moramo sada, mi smo oformljeni, moramo povući i ove koji su horizontalno raspoređeni, a to su općine i gradovi. Evo, i u koordinaciji s njima, u sastancima s njima, mislim da smo postigli, neću reći uspjeh, gdje je to još od neke priče, ali kad pogledamo, evo, male 2 općinice poput Ernestinova i Antunovca, koje su imale prvi doticaj uopće sa koronavirusom, odradili su odlično. Zašto? Prvo, zato što su se dobro postavili oni kao čelnici lokalnih samouprava, a s druge strane i mi smo im već tu mogli dati neka iskustva koja smo stekli prateći nacionalni stožer civilne zaštite koji svakodnevno ima s nama videokonferencije i to nas jednostavno nekako činilo hrabrijim, boljim da možemo u njima uliti tu snagu koja im je trebala. I oni su stvarno odradili odličan posao i evo, ostalo je na ovih 7 ljudi koji su još uvijek u kliničkom bolničkom centru. Nije se raširilo previše dalje. I to ovo što doktor govori, to je ključno. To ljudi moraju shvatiti. Neće se koronavirus smiriti sam od sebe. Mi se moramo smiriti, onda će se smiriti i koronavirus. Znači, smanjimo kretanje, nema nikakve potrebe da idemo na mjesta na koja niti smo planirali ići, niti bi trebali ići. Evo, Josipovo je sutra, je li tako?
Ovo će biti specifično, Josipo. Biće drugačije. Neće biti kirvajskih zabava možda u mjestima koje slave Svetog Josipa kao zaštitnika. Ali to je tako. Ne možemo u jednom trenutku reći da smo zabranili okupljanja ne veće od 100 ljudi, a s druge strane postaviti šator u centru sela u kojoj može doći bilo tko, bilo odakle. I danas i u ovih dana će se vraćati ljudi iz inozemstva koji su otišli. Bilo da će ići, ide Đurđevo, ide Uskrs na kraju krajeva. Sve to tu negdje blizu. Prema tome moramo, pogotovo starije, evo to je apel prema ovoj starijoj populaciji. Ono što me posebno raduje je da su se ljudi organizirali. Već postoje udruge građana koje žele pružiti suport upravo tim najstarijim. Čuli ste da 65 godina pa nadalje već spada u tu neku kritičnu skupinu. Ljudi se nude da pomognu, da donesu što treba od potrepština, da odu ljudima platiti račune, bilo što. To je to. U kriznim situacijama moramo djelovati ne da raspirujemo tu krizu, nego da ju smirujemo i stišavamo, i onda mislim da će i rezultati se moraju vidjeti. Ovo također što je doktor rekao, ja mislim da hrvatska iskustva su tu apsolutno. Doktor Andrija Štampar kao pionir preventive u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji zasigurno ostavio traga na njih kao stručnjake medicinare. I taj nekakav gen Andrije Štampara jednostavno nam svima daje, odnosno njima, da je preventiva ta koja rješava problem. Jednom kad te pregazi nešto, teško ćeš se više vratiti na početnu poziciju. To se događa evo i u Italiji, i u Španjolskoj, pa i u Austriji puno više je oboljelih recimo nego u Hrvatskoj. To je dobro, no kažem, za sve to ne može to odraditi samo struka koju ovdje predstavlja doktor ili samo politika koju formira nekakav stožer. Svi smo akteri ove priče i svako može dati onaj mali obol tome kako ovu cijelu situaciju riješiti, a da ona ne eskalira u onim nekakvim omjerima koje mi više neće moći pratiti i koji će biti na kraju krajeva onda i pogubni za većinu ljudi. Da, ozbiljnost u biti bismo rekli, neće ni u jednu ni u drugu krajnost niti paničariti jer ponavlja se već mantra nema mjesta panici, nema mjesta panici, doista nema mjesta panici, ali s druge strane ne treba biti opet ni pretjerano ležeran. Evo, jučer je na jednoj od nacionalnih televizija su snimili gospođu koja je 70-ak možda i više godina ispred KB-a Dubrava i ona kaže, a znam, mogla sam ja i telefonom provjeriti kao je li mi odgođen pregled i potvrditi da je, ali sve jedno, malo sam prošetala i došla sam. Znači, to je u biti ono nepoželjno ponašanje. Da, pa čak i kroz ovaj primjer ovih liječnika koji su bili na skijanju. Da, na vikendu. Koliko to je loše, to je upravo za ovo što je doktor govorio. Sve su to dobre sekvence za vježbanje cijelog ovog sustava. Jer ovo je sigurno referentna situacija koja će mnogim generacijama poslije poslužiti da znaju točno kako se ponašati kad dođe pandemija ili bilo što drugo, epidemija. To su trenuci u biti kad se mora brzo djelovati, ali ne ishitreno. I mi imamo taj problem. Naravno da mi uvijek u društvu imamo ljude koji potpiruju situaciju, koji govore da doktor tu priča nešto što nije istina, da on zna da u Osijeku sigurno ima 500 oboljelih, ali se o tome šuti, jer politici nije u interesu da priča. Mislim, to su laži. To je nešto što su stvarno opasne teze koje se plasiraju ljudima koji su lako vjeruju nečemu. To nije istina. Pa koji bi to političar, bilo koje političke stranke ili uvjerenja, govorio ljudima jedno, a imao iza leđa problem koji će ga svejedno pregaziti u nekom trenutku, ga neće moći zadržavati iza leđa. Imali smo recimo takav slučaj 80. godine u Černobilu. Da. I mislili su da oni će zataškati, ne znam, nuklearnu katastrofu. To je nemoguće. To je jednostavno, mislim da su ovo ozbiljna vremena. Ja bih uputio apel i župan, evo, skroz govori upravo o tome. Ljudi, držimo se onoga što govori struka, to je na prvom mjestu, i ne stvarajmo paniku. Nemojmo uzbunjivati ljude oko sebe. Nemojmo si kupovati 30 kila brašna, 40 litara mlijeka, 150 pašteta. Ne treba ti to. Hrane u Hrvatskoj neće nestati. Ovo nije borba protiv gladi.
je borba protiv jedne bolesti koja čak i ne podupire toliko da se sada jede po 8 ili 9 puta na dan i baš ako nisam nešto pojao, sigurno ću dobiti koronavirus. Prema tome, i na kraju krajeva... Kako ne rekli su da ove što imaju 30 kila brašna u podrumu obiđe koronavirus, na ta sigurno vrata ne dolazi. Sigurno će ih obiđe. I s druge strane, mi opet onim najslabijima uskraćujemo mogućnost da si i oni nešto... A oni su najugroženiji. Da. A mi koji smo još u Italiji, oni su, čuj, pa šta, nema veze, nek ja imam i neka je meni dobro, a za druge meni nije briga. Ja mislim da će i ovo stati. Ovo je sad bila jedna početna reakcija. Ljudi će shvatiti da im to stvarno za ništa. Do prije 5 dana smo se sasvim normalno snabdjevali i nikom ništa nije falilo. Zašto bi sad uopće u trgovinama nešto falilo? Ono što je bitno, tu je stožer i tu je u biti vlada Republike Hrvatske i najodgovornija u tom smislu. Znači, iako su granice zatvorene za ulazak ljudi u Srbiju, u Sloveniju, u Mađarsku, protok roba i dalje funkcionira. Znači, koridori su otvoreni, kamioni se prate u konvojima. Prema tome, opskrba, kako nama treba nešto, tako nekome treba nešto i u Mađarskoj, i u Austriji, u Italiji. Prema tome, to neće stati. Jer to kad bi stalo, onda staje onda sve drugo. Onda je to nekakav drugi problem. Onda to čak ne bi imalo iz ovog zdravstvenog problema. Bi morali reći ovaj gospodarski problem, a on je puno teži. Vidjeli smo danas da vlada Republike Hrvatske predlaže određene olakšice prema ljudima koji će stradati. Budimo iskreni. Evo, ovdje smo u trgovačkom centru. Dolaskom ovdje vidio sam ukupno 4 ili 5 ljudi. Prema tome sve ovo neko mora platiti i ovu struju i ovu vodu i te radnike koji ovdje rade. Od sutra će se vjerojatno zatvoriti i kafići. Da. Prema tome, tim ljudima treba nadoknaditi određenu štetu koju će oni pretrpjeti. Oni nisu krivi za tu štetu. Prema tome, ja mislim da ovaj cijeli sustav, kako se evo meni čini, a da ne gledam to iz neke političke prizme, nego iz čisto ljudske i kao dionik ovog procesa, mislim da sustav funkcionira jako dobro, da se na svaki detalj pazi, da se o svemu vodi računa i mislim da Hrvatska stvarno može biti ponosna prije svega na stručnjake, na ove ljude koji o tome znaju puno, a s druge strane mislim da se i politika ovaj puta stavila u položaj da sluša struku i da struka vodi glavnu riječ. Da, spomenuli ste granice. Kakva nam je situacija na granicama ovdje kod nas na istoku? Pa tu je situacija u biti da su svi ovi granični prijelazi, jel tako, zatvoreni. Uglavnom se promet šalje na Bajakovo, koji je otvoren. Mali granični prijelaz, ja mislim da nam radi ovdje na Bajakovu. Tu radi, ovi mali granični prelazi su zatvoreni. Srbija je zatvorila granicu, nema ulaska, tako i sa Republikom Mađarskom. I to, ali opet kažem, ono što je bitno, mislim, čemu bi sad neko uopće išao prema Srbiji ili prema Mađarskoj, ako tamo stvarno nema nikakvoga posla, a budimo iskreni, sve je otkazano. Da. Kako je otkazano ovdje u Hrvatskoj, tako je otkazano bilo gdje. Vidjeli smo danas da je euro 2020. odgođen za 2021. godinu. Prema tome, sad naravno neki su naučili da idu, ne znam, po cigarete, po ovo, po ono, pa im sad to možda u tom dijelu fali, no ljudi budimo strpljivi, ovo će proći onoliko brzo koliko se mi budemo htjeli prilagoditi vremenu u kojem smo se našli. Prema tome, naš angažman će biti presudan i ključan, a sve ovo drugo naravno nije ni u našoj moći, ni u našim rukama. Da. Spominjalo se od samoga početka kako su u stvari starije osobe i, ako sam dobro zapamtila, imunokompromitirane, dakle one koje imaju inače problema sa imunitetom ili imaju nekakve kronične bolesti, one za koje je ovaj virus puno opasniji nego za zdrave ljude. U Hrvatskoj danas, ako se ne varam, doktorica Markotić je rekla da imamo samo jedan srednje težak slučaj, ostalo su sve sa blagim simptomima. Ali su u stvari i sve osobe koje su do sada oboljele bile, recimo to tako uvjetno, mlađe od ove starije populacije. Danas mislim da se pojavio prvi slučaj u Zaboku jedne gospođe od 81. godine. Stariji ljudi se trebaju više čuvati, ali evo kao što je rekao i gospodin Ivanović,
i mi ih moramo više čuvati. Pa znate kak ide ovo kronološka, biološka dob, nisu baš uvijek ne idu ruku pod ruku. To isto moramo uzeti obzir i ta dob koja se produžava se zapravo i sad starost je bila predeterminirana sa dobe 65 godina, sad nekako imamo već što je nekakva početna starost, pa onda imate 75. godinu, pa 85. godinu kao duboku starost i više od toga. Dakle, sigurno je da ljudi u toj dobi, malo poznijoj životnoj dobi, imaju, procesi su prirodni i involucijski, dakle gube svoje sposobnosti, samim time postaju podložni za razvoj mnogih infekcija. S druge strane, dugotrajni životni vijek, svi se mi trošimo kao stroj, uvjetno rečeno, i na taj način stvaramo mjesta nekakva koja su nam podložnija razvoju i drugih infekcija, i ne samo infekcije, mogu to biti i neke kronične bolesti različitog tipa, to često nazivamo komorbiditeti. Dakle, bolesti koje već postoje ili uz to često znamo reći poticajne bolesti. Taj izraz je inače dolazi od jednog infektologa. Ne? I onda u kombinaciji tih komorbiditeta, nova infekcija ovoga tipa koja je neprepoznata imunološkom sustavu, kao što je to ovaj novi virus SARS, a ne SARS-2 se zove sad, ne? On zapravo sam po sebi potiče, kako nema imunološkog odgovora, razvija kliničku sliku u ovim starijim osobama potpuno jednu nepovoljnu, mogla bi nastupiti, samim time je teža. Tako dok se ne razvije nekakav imunitet samog pojedinca ili cijele populacije, kad se onda i ovlada sa širenjem tog virusa, počevši zato što imunost, to često nazivamo u epidemiologiji, znači imunost stada, kao stado se misli, ne misli se na stado životinje, nego stado kao pojam. I na taj način, ili bolje rečeno populacija može reći to izraz u tom smislu. Na taj način se onda i virus nekako i prestaje širiti. Ali kod ovih koji dakle su u toj dobi koji imaju više poticajnih bolesti ili komorbiditeta, njihov inače oslabljeni organizam zbog kronične bolesti se može onda i komplicirati takvim infekcijama. Respiratorna infekcija kao osobito novog virusa, onda koja bi zahvaćala i naše, u ovom slučaju govorimo o donjim dišnim putevima, to su, dakle, govorimo o plućima, samim time je ta infekcija onda i teža i onda potiče zapravo nepovoljni ishod i stoga se onda to komplicirajući čimbenici dovode do toga. Htio bih samo još jednu stvar reći, ovo sa pušenjem je odmah me asociralo, sad je prilika da prestanu pušiti ljudi, to je jedan isto od komorbiditeta i poticajnih bolesti, to stvara situacija. Da, to bi onda, je, starija populacija se mora posebno čuvati i štititi, ponavljam, ne samo zbog dobi, iako su tad ti procesi usporeniji, imuno samo po sebi pomalo je slabija, nego i zbog toga što tu postoji niz drugih kroničnih bolesti koje su naslijeđene kroz život i samim time imunost oslabljena u tom pogledu. Da. Kada govorimo o starijim ljudima, Crveni križ je tu odradio doista izvrstan posao. Čak mi se čini da nekako je ovaj gradsko društvo Osječko bilo ispred one krovne institucije. Oni sada tek uvode polako taj nekakav telefon na koji će se ljudi moći javljati da im se donese hrana, da im se donesu lijekovi. U Osijeku je to već zaživjelo i to je u stvari ono što je pohvalno i kako treba raditi. Naravno, sve to plod iskustva. Ja bih rekao da Gradsko društvo Crvenog križa grada Osijeka kao jedno od najstarijih društava na prostoru Republike Hrvatske i županijsko društvo Crvenog križa imaju toliko iskustva da jednostavno mogu predvidjeti korak i na kraju krajeva uvijek i kreću u priču da već imaju varijantu i A i B i C, što je vrlo, vrlo, vrlo bitno. I Denis, naravno i Marko su dio ove cijele priče stožera, kriznog stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije i njihova iskustva su vrlo, vrlo bitna. Mi smo već na nekoj drugoj ili trećoj sjednici počeli razgovarati u biti o tome što ako dođe do karantena. Da. Ko će ljude u karantenama nahraniti, ko će ih snabdjeti sa svim onim što im treba. Oni su već te sve metode razradili. I stvarno su bili prvi, bili su ispred sustava koji sad tek prepozna i detektira neke stvari. Kaže, sve je to plod iskustva i nama na kraju krajeva kao ljudima i dijelu tog stožera, ovakve situacije, koliko god to zvučalo ovako ili onako, dođu dobro da uvježbavamo sustav. Sustav se mora uvježbavati. Ne postoje nekakvi priručnici, no sve je to mrtvo slovo na papiru. Dok ne dođe do ovakve primjene, onda se tek vidi koliko je ko spreman bio, koliko se ko gradio u toj priči i koliko uopće neće podljeći nekakvim utjecajima panike, bilo čega. Staložen, discipliniran, ustali jedan ritam, ima odlične suradnike, ljude,
svako radi svoju kompetenciju i onda je to u biti savršen primjer. Zato kažem pohvala tim ljudima iz Crvenog križa i njihovim volonterima. Oni čak i mi Denis i kaže da imaju toliko ljudi koji im se javljaju da jednostavno ne mogu ih ni sve primiti i uzeti. I to je dobro. Tu se vidi ta humanistička nota, ona je potrebna u ovakvim situacijama, ona bitno daje volju i snagu čak i onima koji su i bolesni da vide da tu ima nekoga koga to zanima. Ako nema svoju rodbinu, ako nema nikog svoga, ima ljude koji su mu spremni pomoći i zna da će sustav imati odgovore na sva njegova pitanja. Možda još jednu stvar koju treba reći, a tu Hrvatska također isto dobro prednjači u odnosu na druge. Svaki županijski stožer je dobio nalog od Nacionalnog stožera civilne zaštite da na svom području mora osigurati karantenu za vozače koji su u tranzitu. Mm-hmm. Znači osigurati posebne objekte u kojima će vozači doći u bilo koju tvrtku ovdje u Hrvatsku. Istovariti, neće izlaziti iz svojih kabina, istovarit će im robu, oni će otići u karantenu, neće imati doticaja sa nikim od ljudi, tamo radnika, bilo čega, tu će prespavati, oni znači nemaju nikakve simptome, riječ je o zdravim osobama, mi ćemo ih tu dati da prespavaju, nahranit ćemo ih i oni sutra sjedaju u svoj kamion i prate ih do granice i oni se vraćaju u zemlju iz koje su došle. Prema tome, te pojedine sitnice koje se na prvi pogled možda čine pa zašto mi sada to radimo, bitno poslije poboljšavaju cijelu situaciju i čine nas, kažem, tu puno organiziranim i boljim. I to je to. Mi smo osigurali kapacitete za one slučajeve da bi došlo do tih razmjera, da bi dnevno recimo imali, ne znam, po 100, 200 oboljelih. Mi smo razradili sustav karantene, odnosno gdje bi se ti ljudi smjestili, jer bolničkih kapaciteta imamo toliko koji imamo. Koliko imamo, mi možemo cijelu bolnicu pretvoriti, naravno, u ovom slučaju za ovu bolest, no to je nemoguće. Opet ne bi imali možda dosta mjesta. Tako da sve predradnje koje su bile potrebne se odraditi su se odradile. Svi su ti objekti ovog trenutka mobilizirani i sutra po naredbi stožera civilne zaštite naše županije oni stavljaju se u funkciju. Naravno, moramo znati da nije lagano doći kod čovjeka i reći čuj, bil ti nama dao svoj objekt za... Pa na prvu se čovjek pita pa zašto bi dao, ko će mi sutra onda doći u taj moj objekt ako znaju ko je tu bio prije mene. I nakon tih nekoliko, naravno tu država apsolutno podmiruje sve troškove i to. Ono što me kažem posebno brine je naravno taj gospodarski dio koji će se apsolutno implementirati u ovo sve. Slavonija, Baranja i Srijem nisu toliko gospodarski jaki da bi mogli izdržati jednu ovakvu ozbiljnu krizu kao što je korona virus. I zato ovaj suport države je nešto što i ovim poduzetnicima, ljudima daje nadu da će ovo vrijeme proći, da će se oni poslije vratiti svojim poslovima, da će im država prebroditi pomoći prebroditi ovu krizu. To je vrlo, vrlo, vrlo bitno da ne bi izgubili volju i rekli pa čuj što ću ja ako narednih mjesec ili dva ne budem radio, ne budem, morat ću otpustiti radnike, morat ću stvarno smanjiti taj cijeli kapacitet i pitanje da li ću uopće opstati nakon ti dva ili tri mjeseca. Zato su ove mjere vrlo dobre i moraju se donositi, kažem, i u fazi kad mi nismo u tako teškoj situaciji. Da. 69 oboljelih nije nešto što je brojka koja bi nas trebala baciti u B. To je još uvijek nešto što se može kontrolirati i što nam daje nadu da evo sva ova iskustva koje krasni ljudi imaju će možda u toj završnoj fazi se pokazati i presudni. Da, moramo tu pohvaliti svakako i grad Osijek koji je evo, donio je gradonačelnik odluku 10 milijuna kuna pomoći upravo poduzetnicima. Vjerujem da uz ove mjere koje vlada priprema da će to doista, nadajmo se, biti dovoljno da se ne osjeti baš toliko jako sve ono, samo onaj utjecaj koji će definitivno biti na gospodarstvo. Nismo rekli jednu stvar, to sam vas htjela pitati kad smo govorili o ovima voljeli
oboljelima koji se nalaze u KBC-u. Kako uopće izgleda liječenje oboljelih od koronavirusa? U pravilu je liječenje simptomatsko. Dakle, ovi koji nemaju simptome, onda tu i nema puno liječenja. Ali uglavnom se oblažuju simptomi koji su tu izraženi više ili manje. A onda u nekim daljnim aktivnostima postoji nekoliko lijekova, iako nema pravoga lijeka za ovu infekciju, postoje neki eksperimentalni lijekovi koji su pokazali, ili lijekovi koji se primjenjuju za liječenje neke druge bolesti, koji su pokazali određene dobre aktivnosti, rezultate. To su naravno iskustva, nešto je tu sada iskustva iz Hrvatske, ali relativno malo kad nemamo puno oboljelih, kao što znate, ali ima iskustva iz drugih zemalja i na taj način se oni mogu primijeniti u liječenju bolesnika također, osobito u nekim slučajima. Onim krajnjim slučajima je potrebna potpora samome disanju i ta potpora disanju onda je zapravo ta jedan ključna mjera kojom će se uz druge metode intenzivnog liječenja uspostaviti cirkulacije, svega ono što je neophodno za funkcioniranje našeg organizma, ravnoteža tekućina, dodatni suport u ostvarivanju tlaka, opskrbe krvlju i kisikom organa svih naših, osobito dakle funkcioniranja pluća, dovest će do onda i oporavka samih bolesnika. I to je upravo ona zadnja mjera koju zapravo ovom reorganizacijom zdravstvenog sustava želimo osigurati dostatne kapacitete u pogledu tog scenarija, unatoč tome što se nadamo da do toga naravno neće doći. Da. Govori se stalno, naravno, to, da treba... Oprostite, to se naravno ne odnosi sad taj potpuno... Na ovih sedam. Ne, nikako ne. Oni, to smo ustanovili da su oni dobro, da ne bilo zabune oko toga. Da, jasno, to je ovaj najgori govorim, scenarij. O svim mogućnostima liječenja. Tako je, da. Ono što sam htjela pitati, odnosno reći, stalno se govori o tom izbjegavanju socijalnog kontakta. Postoje različite preporuke. Od jednog metra preko dva metra do tri metra udaljenosti između, sad ne znam, jel me vas dvojica sjedite dovoljno daleko? Koliko vam je ko simpatičan? Da. Definitivno jest preporučljivo da se dakle izbjegava taj dugotrajniji socijalni kontakt. No s druge strane, opet preporučuje se i boravak na svježem zraku. Što reći primjerice roditeljima čija djeca ne idu u školu, koji su u onom recimo manjem uzrastu, koje je teško držati danima zatvorene unutra, koji moraju one višak energije izbaciti negdje iz pa sebe. Pa evo, za sada su takve preporuke, de facto nema zabrane kretanja. Znate, to je isto vrlo važno, može se dogoditi i taj oblik u nekim najtežim scenarijima, kao što ima sad, čini mi se, u Francuskoj i u Španjolskoj, oni su otišli tako daleko. Dakle, to je malo teško za ljude, a dobro, uvijek postoji nekakav vlastiti ograđeni prostor, a oni koji nemaju, ako žive u stanovima, da u ovom konkretnom slučaju svakako da ljudi nekada moraju izaći van. To je potpuno razumljivo. Da. I to malo izvuči kontradiktorno, izađite van, ali nemojte se družiti s nikim. Da. Malo je neobično, održavajte određeni kontakt. Da. Da, to će biti malo na jednoj distanci, malo ćemo postati međusobno civilizirani. Znate, poštovat ćemo vlastiti prostor i malo ćemo s naklonom se pristupati, kao što je to sad nekako postalo običajno. Pa ne bih sad rekao da baš ne treba nikada izaći van, da se razumijemo, ali treba biti još uvijek oprezan, unatoč tome što u Osijeku nema slobodne cirkulacije virusa, barem na osnovu ovoga što sada mi vidimo i pratimo. U biti, strogo gledajući, u Osijeku ni nema oboljelih. Ne, uopće, u samom gradu Osijeku nema. Da. I s druge strane, to i zapravo te mjere nam na neki način osiguravaju da do toga neće ni doći. Ali svakako treba upozoriti na to. To je vrlo važno. Mislim, drugačije se ne smije pristupati, ali opet i ne treba sad izazivati, ne znam, neku histeriju među ljudima da ne možemo se ni pogledati, ni vidjeti. Da. Znate, ima i to svoja neka normalna ograničenja. Držimo jednu pristojnu distancu između sebe, metar jedan. Naravno, budimo pažljivi prema drugima, brinimo se za tuđe zdravlje. Ako imamo nekakav nagon za kihanjem, kašljanjem, bilo što, to učinimo na siguran način za tog našeg sugovornika ili blizu, odmaknimo se u krajnjem slučaju. Pa nije to ništa ni loše, nepristojno. Nemojmo se previše ni doticati, to čak u nekim kulturama nije ni poželjno, znate. Da. Mi jesmo kultura, a možda malo i kao Talijani koji se jako vole, znate, grliti i doticati, to je kod njih nešto uobičajeno. Tako da i s te strane, čak ni po bon tonu nije baš da se previše dotičemo. Znate, uvijek ne morate gledati ko će vam i ne. S te strane se stvari mijenjaju. Slušajte doktora. Da. A opet s druge strane, znači, neka generalna preporuka bi bila za sada dok god ne postoji nekakva drugačija zabrana, da svakako djeca nekad i trebaju izaći van, ali da ipak održavaju jednu distancu sa svojim... da roditelji moraju voditi računa o tome da i oni imaju, dakle, da budu u nekom
nećemo reći baš u bliskom kontaktu s nikim, ali da ne budu u takvom kontaktu koji bi osiguravao možda ipak djeca međusobno, znate, lakše neke stvari i razmjene i podjele od igračaka koje neko nešto s njima žvakovi i tako dalje. Mislim, ne govorimo o naravno velikoj, govorimo o ovim malo manjima i tako dalje. Treba voditi računa o tome svakako, ne? Ali da ljudi nekada mogu izaći prošetati, svakako da mogu, ne? Ne možemo baš. Svjedoci smo lijepog toplog vremena, hvala Bogu, biciklističkih staza imamo, možda sjest na bicikl, provozat se, dijete će potrošiti energiju, boraviti na svježem zraku, a opet neću biti u toliko bliskom socijalnom kontaktu. Osim tog izbjegavanja socijalnog kontakta, pranje ruku, nešto što bi u stvari trebala biti nekakva rutina i normalna stvar, sada je nešto što se stalno ponavlja i ističe, uz to dezinfekcija. Onda dolazimo kod dezinfekcije do toga da ok, nema problema, jedna trgovina, druga trgovina, treća ljekarna, vamo tamo, sredstva za dezinfekciju više nema. Je li po tom pitanju stožer razmišljao što napraviti i kako tu poboljšati situaciju? Naravno da svega nestane zato što pojedinci se ponašaju neodgovorno. Kao i WC papira i mlijeka. I onda dođu, ok, sad su ljekarne postavile sustav i jednostavno ne može više niko uzeti količinu koja se vidi da se uzima apsolutno za neke druge potrebe i stvari, no na onom početku je to bila euforija i naravno da su ljekarne u nekom trenutku ostale bez dezinfekcijskih sredstava koje su bile standardne za kupiti u bilo koje trgovine. Naš proizvođač Saponia Osijek je proizvođač upravo takvog sredstva. E sad, tu smo imali jedan drugi problem. Osnova sirovina za proizvodnju dezinfekcijskog sredstva je alkohol. Znači on čini 85% cijelog tog sredstva ili 90% je alkohol. Alkohol treba i proizvođačima alkoholnih pića kao supstanca. Šećerane proizvode supstat alkohola, no one nisu radile u jednom trenutku. One će početi svoju proizvodnju, Županjska šećerana će početi, ako se ne varam, u petak proizvodnju alkohola i on će biti dostupniji Saponia Osijek. I upravo je tu župan intervenirao u tom dijelu, odnosno pokrenuo tu priču da moramo sad negdje uzeti da bi negdje dali, jer nam je ovdje apsolutno to potrebno. Stožer Osječko-baranjske županije je evo jučer otkupio jednu količinu sredstava za dezinfekciju koji će koristiti kao naša zaliha upravo za ovo, da nam se ne desi krizno područje, ne znam, evo recimo grada Osijeka, mi sad govorimo o malim mjestima Antunovac i Ivanovac, da ti ljudi u istom trenutku ne moraju ići tražiti to negdje u ljekarnu, bilo gdje, nego će doći kod nas na nalog koji ćemo mi ispuniti. Oni će dobiti određenu količinu sredstava koju će odmah moći staviti u primjenu i to je to. Zato kažem, uvijek je to problem. Svega u jednom trenutku ima, a onda se u biti vidi koliko je to sve krhko. Da. Koliko to sve u jednom trenutku može nestati i vi jednostavno da po maskama se vidjelo. U cijelom svijetu je kriza maski za usta, kojih je do prije možda 2 mjeseca bilo u izobilju. Mislio si da to ne može se nikada... A da ne pričamo o tom da su koštale 50 tako, lipa, i 50 a onda... lipa, a sad su došle na 7 kuna ili 8, 8 kuna. E to vam je to. Zato kažem, ovakve stvari upravo nas moraju naučiti stvarima koje mi kao nositelji vlasti ili kompletne organizacije moramo naučiti na ovim primjerima, moramo imati svoje vlastite zalihe koje će vrlo biti bitne kad se zatvore granice. Da. Vi jednom kad se granice zatvore, što imate, to imate, što nemate. Da. Teško da će vam neko u krizi pokloniti ili dati. Prema tome, to su vrlo, vrlo bitne stvari. Ja mislim da će se ova situacija i popraviti uskoro na tržištu, da će se tu desiti pomak i da će jednostavno toga svega ponovo biti u trgovinama i da ljudi neće imati problema, ali moraju tu biti racionalni i stvarno ne kupiti ono što mu ne treba, nego točno koliko mu treba. Da. Ako dopuštite 2 asocijacije, dakle ja zaključujem sad neće biti alkohola za proizvodnje alkoholnih pića. Pušenje smo već ukinuli, drugim rječima ćemo pozitivno učinke toga, mi ćemo postati zdrava sredina u svakom pogledu i dakle ima nečega tome. A još ima jedna stvar, zaista će Slavonija, pazite imamo stratešku tvrtku ovdje, očito, to je mislim zaista lijepo i znati, ne naravno. S druge strane mi proizvodimo hranu, ovdje moći ćemo se okrenuti prema tome još izravnije, a vidim tu neke
prilike za Slavoniju. Da će ova kriza iznijediti neke nove smjerove za nas. Nažalost, koliko god je kriza, loše što nam se događa, je bolje da se ne događa. Mi ćemo sad morati malo strategiju menjati u svom životu. Vidi se šta je važno, šta su najvažnije. Šta su resursi zapravo? Ali na kraju kriva, ne samo kad je u pitanju država, nego i samo domaćinstvo. Svako ima nekakav komadić bašće ili bilo čega. I zamislite sa koja je razlika između onih koji su jesenas povadili svoje krumpire, ukiselili papriku, ne znam ovo ono. Oni su riješeni, oni su mirni u tom slučaju za razliku od onih koji iste uvjete imaju, a nisu od toga napravili ništa. Jer misle, pa što imam do trgovačkog lanca, 2 minute vožnje, tamo je onako paprika puno veća, bolja, nije toliko skupa, ali sve to toliko krhko da jednostavno se police opustoše u 2 dana i vi jednostavno dovedete se u problem. Prema tome, vrlo je bitno ovo što doktor kaže i s tim se apsolutno slažem. Ovakve situacije najbolje pokaže gdje ste pozicionirani i što morate napraviti da, evo, slično je sa turizmom. Je li tako? Turizam je krhka grana. On je odličan dok je sve odlično, sve ide, sve lijepo, sunce, more, turisti dolaze. No, desi se nešto ovako. Što će ti ljudi tamo raditi, kako će preživjeti ako nemaju te neke alternativne stvari koje se vrlo brzo mogu prilagoditi nekom drugom vremenu. Prema tome, jedno vrijeme koje, evo, osim ovog zdravstvenog aspekta, donosi i mnoge odgovore možda na neka pitanja koja si postavljamo godinama, nismo ih riješili, možda će sad bitno ubrzati to da kažemo, ok, imamo mi toga svoga sasvim dovoljno, prvo mi, a onda svi ostali. Možda ćemo postati svi vegetarijanci jer je lakše uzgojiti brže povrće nego neke druge vrste prehrane. Poštovani gledatelji, imamo još nekoliko minuta vremena, pa evo, ako sam ja zaboravila nešto eventualno pitati naše goste, slobodno nam se uključite u emisiju. Kolege će ispisati broj telefona dolje u dnu ekrana. Nazovite nas i pitajte. Spomenuli ste u jednom trenutku nacionalni stožer, činjenicu da će sada oni preuzeti sve raspisivanje svih mjera i svih odluka, što se čini da je doista dobro. Ok je da se ljudi paze, ali recimo, evo, primjerice, danas se pojavila informacija da Osječki ceh frizera je donio odluku da zatvaraju frizerske salone. Lijepo je brinuti o sebi, paziti na sebe, paziti na svoje mušterije, međutim, što će se dogoditi za mjesec dana kada bude trebalo se isplatiti plaće? Upravo to. Znači, lako je donijeti odluku o tome da je sve zabranjeno. Tako. To je najlakše. Proglasimo izvanredno stanje, sve se zatvara. Mi prvo moramo donijeti odluke što ćemo mi raditi kad zatvorimo. Ko će te ljude na bilo koji način obeštetiti, ko će im pomoći u tome. Nisu oni krivi za ovo. Prema tome, vlada je tu dobro procijenila. Prvo ćemo donijeti paket mjera, prvo ćemo ljudima poslati jasnu poruku što mogu očekivati od nas, a onda ćemo stožeru prepustiti da vuče potez. Da kaže da od sutra kafići više u Osijeku, u bilo kojem gradu, više ne rade. To nisu lake odluke, da se razumijemo. Sve te odluke povlače te novčane tijekove koji su vrlo bitni. Znači, danas je održana ta sjednica vlade gdje se vrlo razborito razmišljalo i promišljalo svemu. Paket od 65 različitih mjera je usvojen. Neko će biti možda manje zadovoljan, neko više, ali koliko sam vidio po onoj anketi koju su ljudi napravili, jedno i u Dubrovniku, i u Splitu, i bilo gdje, ljudi pozdravljaju jednostavno. To je razborito promišljanje. Spomenuli ste grad Osijek, bravo. Osječko-baranjska županija će također razmotriti kroz svoj proračun koliko može odvojiti da bi pomogla tim ljudima. To je to. To je taj i nekakav i humani dio, ali bitno vezani za ono što nas čeka. Mi moramo živjeti i kad ovo sve skupa prođe. No, ako se toliko oslabimo u ovoj situaciji, neće biti vrlo teško. Javljaju mi kolega da imamo jedan poziv, pa idemo primiti da nam gledatelj ne čeka dugo. Dobro večer. Dobra večer svima. Gledateljice, izvolite. Neću reći bonasera talijanski jer biste mogli krivo protumačiti, ali malo vedrine u ova tmurna vremena ne škodi jer kažu da state of mind drži čovjeka. Ovo se sve divno poklopilo i sa tjednom mozga, a i oni su se brzo prilagodili, inteligentni mladi ljudi, vični novim tehnologijama i sve će obaviti
lijepo online predavanja, prikazat radionice i to poslušajmo jer ima onaj jedan, nije vic niti anegdota, više kao basna, kad je smrt krenula uzeti 1000 života pa se vratila s 5 pa ju pitaju, pa rekla si samo 1000 ćeš uzeti, kaže ja jesam uzela 1000, ostalo je uzeo strah. Da. Bravo. I to je tema ovoga tjedna, iskoristimo ga. Odlično ste izanalizirali da nam je potrebna veća fleksibilnost, jer u ovoj relaciji da kriza može biti prilika. Nećemo mi po onome dok nekome ne smrkne da drugom ne svane, nego u dobroj namjeri i sa svim znanjima i vještinama koje možemo sad glave na hrpu prilagoditi se u nastaloj situaciji, pokazati svoje te kvalitete koje imamo od uvijek. Mi smo imali prve karantene, mi smo imali prve prevencije. Doktor Andrija Štampar je poznat u cijelome svijetu i sad te dobre prakse primijenimo danas. Premalo smo ih ranije slušali, premalo smo slušali kad se trebalo ranije krenuti sa online nastavom, pa čak i kulturom, ništa ne treba stati. Uslužne djelatnosti se mogu prilagoditi, priključiti Crvenom križu u dostavu hrane starijima nemoćnima. Isto tako i ugostitelji. Proizvođači se mogu preorijentirati na artikle koji su sada traženi i niko ne treba štetiti, znači samo se pretoči iz jednoga bazena koji se do sad nije pokazao najboljim u drugi, jer je takva situacija. I čudim se da se niko nije sjetio da ne trošimo ljudske resurse u kontrolu nediscipline samo iz izoliranih, koji su zaista latentna opasnost svima. Da. Postoje one takozvane nanogvice probacijske. A dobro, to je baš onako, vi ste sad otišli baš u krajnost, nećemo toliko. Ali gledajte, prihodova će se odglobiti toliko da će se prevencija moći dignuti na svjetsku razinu odmah. Da. Dobro, ministar Božinović je danas najavio neka tehnološka rješenja koja će biti primijenjena, tako da vjerujem da će ipak biti nešto malo blaže od ovih nanogica. Hvala vam lijepa na vašem mišljenju koje ste podijelili sa nama. Htjela sam pitati još jednu stvar. Spominjali su se domovi zdravlja u drugim gradovima, dakle Osijek ima i domove zdravlja, ali ima i KBC. Kakva je tu situacija? Ima li svaki grad svoj dom zdravlja u koji će se moći ljudi javljati ili kako je to raspoređeno? 4 punkta su otvorena upravo iz tog razloga da se rastereti klinički bolnički centar, naravno i Zavod za javno zdravstvo, znači Osijek, Beli Manastir, Đuđenovac i Đakovo. To su evo 4 centra koja u biti primaju pacijente koji... 5 zapravo. Tako je, 4 komada. 4 da. Naša. Ono što želim bilo reći, znači ovdje je vrlo bitno pratiti neke stvari. Na stranici Osječko-baranjske županije ljudi klikom miša mogu stvarno pročitati sve. Kada da se jave u dom zdravlja, kada da se jave Zavodu za javno zdravstvo i kada da se jave u klinički bolnički centar. To je vrlo bitno, to će bitno olakšati ovim ljudima situaciju da ne moraju prepoznavati stotine da bi otkrili jednog. Da, nego ali i ovu prevenciju o kojoj cijelo vrijeme govorim. Upravo to. Prema tome, pratite ljudi ove naputke koje dobivamo, mi to radimo permanentno, mediji nam strašno u tome pomažu. Evo, to je također jedna velika zahvala. Svakodnevno održavamo pres konferencije gdje upravo govorimo kako pomoći vama. Sve ovo drugo što morate u javnim upravama obaviti, bilo da je riječ u općinama, gradovima ili županijama, sve što ne morate, papiri koje vam ovog trenutka ne trebaju, nemojte nići po njih, a sve ostale i većinu njih možete obaviti i putem interneta. Danas je e-građanin nešto što je sasvim normalno i prirodno. Prema tome, probajmo ovih mjesec dana, evo, sva su predviđanja da prvih mjesec dana će biti vjerojatno, i sam ministar Beroš je rekao da on procjenjuje da smo mi otprilike negdje na polovici. Na polovici. Znači, to je negdje na polovici, tu smo negdje oko mjesec i nešto u toj priči. Znači, to je jedno 40-ak dana. Probajmo izdržati, probajmo se prilagoditi situaciji u kojoj se nalazimo, surađujmo, pitajmo ako nešto ne znamo, nemojmo srljati u ništa i to je bit. I držimo se ovoga što smo imali do sada. Da. Struka radi idemo stručno. Idemo primiti samo još jedan poziv, imamo gledatelja da nas ne čeka. Dobro večer. Halo? Netko je bio nestrpljiv pa je otišao.
Dobro, rekli smo znači i web stranica Osječko-baranjske županije. Danas je također zaživjela i web stranica koronavirus.hr koja je web stranica koju je pokrenula Vlada Republike Hrvatske, gdje se isto mogu naći doista sve moguće informacije vezane uz koronavirus. Još bih samo jednu stvar htio reći, a ona je vrlo bitna. Puno će se ljudi vratiti na uskršnje blagdane ovdje u Hrvatsku. Apeliram na te ljudi da budu ozbiljni. Jasno piše koje su zemlje na takozvanoj crvenoj listi, znači to su zemlje iz kojih bi se ulaskom u Hrvatsku, dolaskom iz tih zemalja, moralo otići u samo izolaciju. Prema tome, nemojte izigravati sustav i reći nije me briga, ja sam ovdje se došao malo razveseliti, došao sam ovdje nešto popit, pojesti, ne znam što, obići rodbinu i napraviti stotine problema. Ovi liječnici su školski primjer. Kako se to samo za dva ili tri dana boravka negdje može zaraziti, a da ni oni kao liječnici nisu bili svjesni te opasnosti koje koronavirus nosi. Prema tome, apel naravno i građanima ne sada da prijavljuju ljude u smislu policije. Danas je načelnik policijske uprave gospodin Bece jasno rekao kazne postoje, no to su blage kazne koje propisuje Ministarstvo unutarnjih poslova. Kazne koje ima sanitarna inspekcija su puno veće. One se kreću u 30, 50 pa do 120 tisuća kuna. Prema tome, ljudi, nemojte se igrati. Nije ovo vrijeme uopće za igru, misleći da ste vi nekoga prevarili, da ste vi nekoga sada izigrali, pa ste vi nekakav veliki heroj. U tome vi ćete prije svega nanijeti štetu svojim najbližima. Jer s njima ćete provesti najviše vremena, a tu su i vaši djedovi, bake, mame i tate koje su već u toj nekoj graničnoj dobi o kojoj doktor govorio. Prema tome, nikoga vi nećete prevariti, prevarit ćete sami sebe i dovesti sebe i ostale svoje članove obitelji u opasnost. Prema tome, nemojte se igrati. Ako ste prešli granicu, ako ste došli, onda morate izdržati taj proces, a nakon toga, ako je sve u redu, odlično, bit će vremena i za zabavu, i za veselje, i za sve drugo. Da. Vrijeme nam je ne iscurilo, nego smo ga već debelo i prešli. Ja sam se bojio na početku kako ćemo mi to, ali mogli bi produžiti jedno pola sata. Da. Evo, doktore, još neka završna poruka, recimo to tako, građanima i svima koji nas u ovom trenutku gledaju. Pa evo, mislim, najbolje bi ovako to bilo. Vjerujte institucijama. Ovo zaista moram reći, zato što je tu srž borbe sa ovim problemom jedno zajedničko reagiranje koje je orkestrirano, zaista hijerarhijski vrlo dobro posloženo, gdje svi obavljaju svoje zadatke na svim razinama, institucijama zdravstvenog sustava, jednako tako i državnim institucijama, pa čak vidite da se predmijevaju naprijed, se razmišlja što će se događati. Osigurana je stabilnost sustava, sad se mora malo referirati, jer me dožupan asocirao s puno tema i financijskom pogledu, o čemu je premijer Plenković nedavno govorio. Dakle, vjerujte institucijama i slušajte naputke koje idu. Ove stranice su otvorene s namjerom da su lako dostupne, jednako tako i ova stranica županijskog stožera. Zaista to, ja sam inače pregledao, super to funkcionira, odlično je. I update su vijesti, jednako tako i ova nova stranica koronavirus.hr, službena stranica vlade, apsolutno vrhunski uređena. Ni na našoj stranici KBC-a mi se trudimo isto svaki put imati nove relevantne podatke. Vi slušajte, nemojte vjerovati dezinformacijama, pratite ono što vam se izvještava svakodnevno, ovako transparentno djelovanje iz dana u dan na više razina. Mislim da je to opet će biti referentna točka za postupanje u kriznim situacijama i mislim da ćemo i svi iz ovoga na kraju izaći kao pobjednici, izaćemo značajno jači. Da. U svakom pogledu otvorit ćemo neke nova pitanja za vlastite resurse i razvijanje vlastitih snaga. Puno ćemo mi toga i naučiti nakon ovoga. Da. Gospodo, hvala vam lijepa za večeras. Imam osjećaj da ćemo se još viđati, ali evo, hvala za ove osnovne informacije koje smo podijelili večeras sa gledateljima. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja. Hvala i vama naravno što ste bili uz vaše male ekrane i dobro promislite o svemu onom što smo izgovorili u proteklih 70 minuta. Laka vam noć.